Tamo. S ovije strane, ne valja svjetlo. Ja. Ovamo, s ovije strane, ko će pravu dimenziju da ima? Eto, e, sad je. Ja neš ribe jedin. Ode, evo još, da vidiš šta izlazi još iz. Da, još, Ovo je jedna u ustima, a druga ovako. Ovo je jedna u ustima, a druga ovako.